naša stolica? Pa dobro je. Jeste išta čuli o spinal stolicama već do sada? Ne, nikad. Niste. Pa evo da vam ja kažem, spinal stolice su stolice koje zapravo potiču aktivno sjedenje. Znači, ona imitira terapeutsku loptu i pokreće se u svim smjerovima. Probajte. Naprijed, nazad, lijevo i desno. Znači, kod stolica sa fiksnim sjedištem, naša križa pate, zato što je sjedište fiksno i pritisak nam je u donjem dijelu leđa, ponekad čak i do 70 kg. A kod sjedišta pomičnog, to jest aktivnog, vaše tijelo se giba i kralježnica se ne lomi, nego se giba za vama. Znači, kada idete nešto dohvatiti, probajte malo. Lijevo, desno, ispružite ruke, vaša kralježnica se, kao što osjetite, ne lomi. Evo ja baš trebam jednu stolicu za ured. Pa ove stolice jesu namijenjene ljudima koji više sjede, znači do 8 sati dnevno, rad za računalom, za uredskim stolom, kod kuće za računalom i kod kuće za stolom. Znači, poanta aktivnog sjedenja je ta da su vam noge stalno na podu, sjedi se na sredini stolice, znači na sredini, leđa su ravna, a kut je veći od 90 stupnjeva kod nogu. Ovako. Da. Dobro. I Kada se odmaramo, pomaknemo se malo i naslonimo. I to je to. Dobro. Ako imate problema s kralježnicom, križima, lordoza, kifoza, skolioza, ove stolice su pravo rješenje za vas. I koliko imaju garanciju? Garancija je 3 godine, ali svaki dio se može zamijeniti posebno. Znači, kada vam, na primjer, boja dosadi nakon 5 godina, možete doći i presvući stolicu u neku drugu boju. Također možete uzeti nove kotačiće, novi naslon, nove ručke, sve dolaze dijelovi novi. Ja imam sada dobru višinu. Stavite ruke ovako na provjeru. Ruke bi uvijek trebale biti u visini pupka, to je struka. To je negdje za vas tu u redu. Iza se naslon pomiče, tako da se prilagođava svima, znači tu iza. Imate samo jednu ručkicu i vrtite ju prema dolje ili prema gore kako bi sebi podesili visinu koja vam odgovara. Kod ove stolice nakon višesatnog sjedanja nećete osjetiti bolove u leđima, nećete imati potrebu da se ispružate, protegnete zato što nema pritiska. One jačaju trbušne i leđne mišiće, tako da mišići drže kralježnicu, a ne sama kost.